Zovem se Tomislav Žarović, dolazim iz Đakova, iz jednog malog grada u srcu Slavonije. Posao mi je postao onako previše opterećenje, nisam mogao gurati i posao i glazbu i odlučio sam eliminirati posao, tako da sam dao otkaz i posvetio se isključivo samo glazbi, odlučio samo od toga živjeti i samo to raditi. A u početku normalno bilo teško, treba se prvo naći nekakav kontinuitet, treba ući u taj svijet u biti, to je najteže. I onda su napokon stvari sjele na svoje mjesto, tako da evo danas sam tu, sviram, pjevam, radim. Mislim da je taj poziv za bavljenje muzikom dobar izbor. Odličan je vokal, to je dobio od prirode i talent za muziku. Trenutno sada u glazbi radimo bendu koji se sastoji od dvije akustične gitare, tako da tu imam priliku nekako najviše sa svojim vokalom eksperimentirati, zato što vokal dođe najviše do izražaja. Još uvijek se tražim u biti. Glazba koju preferiram je 60-ih, 70-ih godina, čak i prije. I sad kroz ovaj voice nadam se da ću nekakve svoje granice nove otkriti možda, pa ćemo vidjeti.